Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 3360 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrlo je 30 osoba, što je najveći broj umrlih još od 20. svibnja, kada ih je bilo 36, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u zemlji danas iznosi 17.944, među njima je 1170 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 139 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 28.135 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1033 obrađenih testova, danas je 408 novooboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Najviše ih je u Splitu, 162. Od ukupnog broja novooboljelih, 251 osoba su kontakti prethodno oboljelih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1056 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 83 COVID pozitivnih pacijenata u KBC u Split, dok se 17 od njih nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Splitu, protekla 24 sata nema preminulih osoba uslijed zaraze koronavirusom. Predsjednik splitskog HDZ-a Vice Mihanović pozvao je gradonačelnika Puljka da podnese ostavku jer je, kako je kazao, glavni generator afera i nerada u gradu. Nije se dugo čekalo na Puljkov odgovor. Poručio je da je HDZ jedina oporbena stranka u povijesti demokracije koja ne želi nove izbore, ne želi ni pokušati smijeniti ovu sadašnju vlast i sada se pokušavaju opravdati, ali je to jedan od najkukavičkijih poteza, kazao je Puljak. Splitski HDZ u današnjem obraćanju javnosti sumirao je 5 mjeseci mandata splitskog gradonačelnika Ivice Puljka. A kronološki slijed negativnog niza Puljkovih postupaka iznio je predsjednik splitskog HDZ-a i gradski vijećnik Vice Mihanović. Nakon početnih afera u imenovanju donatora u upravna vijeća i nadzorne odbore, otkaza čistačici sa invaliditetom zbog krivog prezimena, igrokaza oko javnog poziva za članove nadzornih odbora i upravna vijeća u kojem nije provedeno nikakvo ocjenjivanje kandidata kao ni intervju sa samim kandidatima, što je u konačnici rezultiralo izigravanjem dobre volje 600 naših sugrađana koji su željeli participirati u tijelima nadzornih odborima i upravnim vijećima. Istinski sam se nadao da će na red doći za raspravu pravi problemi koji muče naše sugrađane. Međutim, to se nije dogodilo jer optužbe na račun gradonačelnika Puljka se nastavljaju i postaju sve ozbiljnije. Šef splitskog HDZ-a iznio je ozbiljne optužbe na račun gradonačelnika. Namještanje javnih natječaja, pogodovanje i dodjelu više milijunskih poslova privatnim tvrtkama bez javnog natječaja. Pa tako imamo i na kraju ovo mišljenje zadnje Ministarstva gospodarstva koje upozorava gradonačelnika Puljka da je odobrenje za brokera bilo samo za grad Split, a da je za širenje i objedinjenje usluge brokerskih usluga vrijednosti 15 milijuna kuna ipak potreban javni poziv. Uz sve navedeno, vijećnik Mihanović upitao se gdje je nestala transparentnost. A u skladu i sa transparentnošću postavljam i pitanje gospodinu gradonačelniku, ukoliko povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pozitivno potvrdi optužbe koje se stavljaju gradonačelniku na teret, hoće li podnijeti ostavku? Nije se dugo čekalo na odgovor Ivice Puljka. Ako rebalans ne prođe, život ide dalje, mi ćemo se ponašati na kako je bilo zapisano u proračunu. Proračun je onaj dokument koji je važan. Ako proračun ne prođe, tada će biti novi izbori za gradsko vijeće. Ja se nadam da ovo nastavak sjednice gradskog vijeća neće biti cirkus kakav je bio ostalim sjednicama gradskog vijeća i zaista vrijeme da i gradski vijećnici, onaj dio koji je neozbiljan, ima tu i vrlo ozbiljnih ljudi koji rade za dobrobit ovog grada, ima i onih koji su neozbiljni koji čine cirkus od gradskog vijeća, taj cirkus građani Splita nisu zaslužili. No to nije sve. Iz splitskog HDZ-a ističu kako je nova vlast u 5 mjeseci uspjela potrošiti više od 100 milijuna kuna, bez da je iti jedan ključni projekt započet. To se dogodi kada nastane potpuni nered i grad se nađe u blokadi jer s jedne strane trošite, a s druge strane ne uprihodite. To znamo i po našim kućnim budžetima. To je neodrživo. Vijećnik Mihanović dotaknuo se i samoraspuštanja splitskog gradskog vijeća. Iako je potpuno mu jasno i vjeruje da su ga savjetovali pravnici da to zakonski nije moguće, na taj način kako on zamislio. Spin o samoraspuštanju i novim izborima
pustio je nakon otkrivanja afere da bi prikrio zapravo ono što mu i obilježava ovaj kratak mandat, a to su tajni sastanci iza zatvorenih vrata, vikend povjerenstva na kojima se biraju direktor javnih poduzeća i u konačnici za obilaženje javne nabave. Pa imali su priliku, ovo je ja mislim prvi put u povijesti demokracije, da jedna oporbena stranka nije željela smijeniti gradsko vijeće i nije željela nove izbore. Sad se pravdaju na različite načine, ali to je jedna činjenica koja je nepobitna da tada nisu imali dovoljno hrabrosti, ali mi imamo dovoljno hrabrosti, a to je hrabrost da uvedemo red u sve dijelove grada, da kidamo krakove kriminalne hobotnice koje su oni uspostavili u gradu Splitu. To se mnogima ne sviđa i zato svi ovi napadi ovih dana, ali svi mi građani koji srećem kažu izdržite, mi smo uz vas i građani su zaista uz nas. Vice Mihanović pozvao je gradonačelnika da podnese ostavku. Pozivam vas, gospodine gradonačelniče, da se ne skrivate iza gradskog vijeća, već da budete hrabri i odgovorni. Izađete pred naše sugrađane koji će nam najbolje kazati što misle o nama. S obzirom da je gospodin Puljak generator ovog nereda i blokade grada, pozivam gospodina Puljka da podnese ostavku i idemo na izbore i za gradonačelnika i za gradsko vijeće. Splitski HDZ najavio je učestalo obraćanje javnosti neposredno prije svake sjednice Splitskog gradskog vijeća, kako bi dali osvrt na aktualnosti. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i direktor uprave HŽ-a putničkog prijevoza Željko Ukić potpisali su ugovor o integriranom prijevozu putnika na području Splitsko-dalmatinske županije i sufinanciranju troškova javnog prijevoza redovnih studenata s prebivalištem na području Splitsko-dalmatinske županije. I ove će akademske godine redovni student iz Splitsko-dalmatinske županije imati pravo na besplatno putovanje od mjesta prebivališta do mjesta studiranja. Jedan dobar pokazatelj koliko je taj program jako kvalitetan i dobar za naše studente je i to da smo recimo godinu prije nego smo potpisali prvi ugovor je bilo svega 480 prijevoza. Prvu godinu kad smo potpisali te ugovore bilo je preko 16.000 prijevoza studenata s područja naše županije. Dvije COVID godine također nešto malo je palo, ali je bilo opet 13-14.000 prijevoza tijekom studentske godine. Ne samo da besplatne karte Splitsko-dalmatinska županija za prijevoz željeznicom financira studentima koji studiraju van naše županije, nego i studentima koji studiraju u Splitu, a žive na potezu, odnosno na prometnom traku Hrvatskih željeznica, a to se prvenstveno odnosi na Primorski Dolac, Prgomet, Kaštela, Soli, koji gravitiraju Splitu i studiraju u Splitu. Splitsko-dalmatinska županija je s Hrvatskim željeznicama prvi ugovor potpisala 2018. godine i postala prva županija u Hrvatskoj koja je studentima omogućila besplatni pokaz. Jer zajedničkim snagama smo tada dogovorili taj program i tu mjeru, jer i njihov udio u tom besplatnom karti do razlike od komercijalne cijene u istinu sudjeluju i oni. Zato hvala i njemu, hvala i HŽ Putnički prijevoz, ali ovo i jeste mjera koja pomaže i putničkom prijevozu. Vidjeli ste iz ovih brojki što to znači u samovožnji. Direktor uprave Hrvatski željeznički putnički prijevoz Željko Ukić rekao je kako se provođenjem ove mjere povećao i broj putnika u njihovim vlakovima. Ovo je jedna mjera gdje se značajno povećao broj putovanja, vidite sa nekoliko stotina na 15-16.000 putovanja godišnje. Sigurno da to pomaže održivosti i željeznice i HŽ putničkog prijevoza na ovim prostorima. Zahvaljujući ovoj mjeri vlakovi su nam daleko puniji nego što bi to inače bili popunjeni. Možemo tražiti razloge i uzroke zašto je to sve skupa tako, nažalost motiva i putovanja velikih nema. Prosječan putovanja u Republici Hrvatskoj što se tiče željeznice je svega 35 km. To nam govori da su nam uglavnom putnici svakodnevni putnici, radnici, đaci, studenti u okruženju velikih gradova. Nažalost, vrlo malo je ovih putovanja na daljinskim relacijama. Ali evo, zahvaljujući ovakvim mjerama što lokalna zajednica čini sa svoje strane, ona stvarno pomaže održivosti željezničkog prometa na ovom području. Župan Blaženko Boban je istaknuo kako je i ovaj projekt iz reda demografskih mjera. Veliki broj
studenata, poglavito iz Zagreba. Jednostavno petak navečer ili petak popodne sjednu na vlak, dođu u kući, vikend su sa svojom obitelji i u nedjelju se vrate nazad na svoje redovne studentske obveze. Vrlo često to studenti koriste od pomoći su svojim obiteljima, ali i borave u svom domu. To je ujedno i benefit njima na njihovim kućnim budžetima, njima i njihovim obiteljima. Ne samo što je besplatna karta, nego su vikendom sa svojom obitelji. Mi ćemo i dalje nastaviti s ovim mjerama. Ova suradnja će dodatno potaknuti korištenje željeznice budući da je sustav u funkciji te javna usluga postoji. Mi dnevno pokrećemo oko 740 vlakova svakodnevno i naravno to je jedan veliki sustav, dosta skupi sustav. Korona kriza je značajno pogodila sve prijevoznike, pa tako i željeznički putnički prijevoz. I evo, nadamo se što bržem oporavku i vjerujemo da će ove mjere potaknuti naravno i dodatna putovanja djece, učenika i studenata. Moram isto tako naglasiti da je sa ovom mjerom, znači djece, učenika i studenata do 26 godina ispunjen u ovoj Splitsko-dalmatinskoj županiji i onaj program Vlade Republike Hrvatske za razdoblje 20-24, gdje bi se upravo djeca, učenici i studenti trebao bi se osigurati besplatan željeznički prijevoz. Razgovarali su i o pitanju povezivanja Zagreba i Splita željezničkim putem. I u ovom trenutku, evo, u jednom dijelu trpi taj daljinski promet. Nadam se da će se situacija popraviti, da će putovanja kao takva krenuti u okviru onih financijskih mogućnosti koje HŽ Putnički prijevoz kroz ugovor o javnoj usluzi dobio iz državnog proračuna. U dogledno vrijeme da će biti mogućnosti Evo, spomenut ću ljetnu sezonu koja je, mislim, izuzetno dobra bila i što se tiče putničkog prijevoza i pokušali smo na ovaj način i noćni vlak taj uvesti i napraviti povezivanje između Zagreba i Splita, ne samo Zagreba i Splita, nego i šire i srednjoevropskih gradova i pokazalo se jako dobro kad ima putnika, kad ima putovanja. Nažalost, zbog ove korona krize ta putovanja još značajno stagniraju u Republici Hrvatskoj, ona se ne događaju i vjerujemo da će ovo sve skupa što prije završiti, da će krenuti ta putovanja pa će, vjerujem, i krenuti ovi naši vlakovi. Studenti pogodnosti ostvaruju pomoću pametne kartice koja se preuzima na blagajni Hrvatskog željezničkog putničkog prijevoza uz predočenje osobne iskaznice i potvrde fakulteta o statusu redovnog studenta. Oni koji će prvi puta koristiti ovu beneficiju moraju potvrdu zatražiti putem e-mail adrese. U Splitu je obilježena 77. godišnjica dana oslobođenja grada u organizaciji grada Splita, Udruge antifašista i antifašističkih boraca i Udruge veterana Domovinskog rata i antifašista. Dan oslobođenja Splita, koji je prvi put prije 77 godina postao slobodni europski grad, obilježen je prigodnim programom u Gotičkoj dvorani Muzeja grada. Čestitao bi građanima i građankama grada Splita i cijele Dalmacije ovaj slobodarski dan. O njegovoj važnosti, njegovom značaju, 77 godina nakon toga što se on oslobodio, suvišno je govoriti. Pa je bilo je manje svita, ali bilo isto ljubavi, isto te neke snage i radosti. I nadamo se da će se ovo vratiti, da će i mlađi svit ovo nastaviti slaviti. Jer stvarno bi bilo ludo da je jedan od najsjajnijih datuma u povijesti ovoga grada, ovoga obožavanog našeg Splita, da se ne slavi. Mislim, to nas obavezuje, tisuće tih života, stradalih, te sudbine, to su sve bili dica. To kao i mi kad smo išli u Domovinski rat, to su bili dica, studenti, težaci, njihovi roditelji, ženski svit. Dakle, jedna neopisiva volja je bila i želja da se oslobodi grad, da se govori svoj jezik, da se živi svoj na svome, kako mi volimo ovdje reći. Splitski gradonačelnik Ivica Puljak naglasio je kako se radi o jednom od najvažnijih povijesnih dana za Split. Ovo je jedan od najvažnijih datuma u povijesti Splita, kada slavimo dan oslobođenja od fašizma, kada je uspostavljena sloboda koji dan danas mi svi zajedno imamo. Nažalost, ovaj važan dan u splitskoj povijesti polako pada u zaborav, a udruge traže da se u spomen na ovaj datum imenuje jedan trg u Splitu. To više nije ni politika. To je jedna stvarno civilizacijska potreba, jedan dug prema toj dici. I ja ne vjerujem da će, evo, čitamo danas u novinan, da je saziv napravljen, da je predložena ta komisija,
Pa evo, mi ovim putem preko vaše drage na televizije koju gledamo, pozivam, dajte, budite normalni, dragi, budite, pustimo neke svjetonazore, tu se ne radi o svjetonazore, radi se o jednom, o jednoj slobodi i slavljenje ljudi koji su utkali život za to. I ovaj grad je sramota da nema trg antifašizma. Ovaj grad je sramota da nema bar pojedincima iz tog rata koji su stvarno poznati na europskom nivou. I mislim da će, da je vrijeme došlo da tako i bude i vjerujemo da će sigurno ova vlada sada to napraviti. Pa, o takvim stvarima će odlučivati gradsko vijeće. I uvijek mislim da moramo biti ponosni na ovaj dan. Da, i kao što sam i rekao, jedan od najvažnijih dana u povijesti grada Splita. Predsjednik Udruge antifašista i antifašističkih boraca grada Splita, Zdravko Roje, pak smatra da su svi ciljevi ispunjeni. Ranko Bitlić je kazao ne naše ciljeve, nego ono što se u ovom gradu konačno treba ostvariti. A to je nastavak jednog slobodarskog duha, jedne ljubavi. Današnji grad, naš grad danas u novije vrijeme, to je veliki sveučilišni grad sa uistinu respektabilnim sveučilište, sa respektabilnim medicinskim fakultetom, sa puno mladih ljudi kojima grad Split i Dalmacija treba osigurati boravak ovdje. Ono što je bilo vezano za naše očeve, za naše djedove, za naše majke, za svu tu mladost o kojoj cijeli dan govorimo i tako dalje, koji su utkali za slobodu u ono vrijeme grada Splita i Dalmacije, danas mi to trebamo nastaviti. Jer nema nikakve razlike između onog rata i borbe za slobodu u drugom ratu i ovog rata, jer su ciljevi isti. Kažem, konačno su sve ostvareni i sve ono što nas još opterećuje moramo staviti pod tepih, razgovarati o onom što je bilo, ne bježati ni o čime, jednostavno kazati to je bio u datom momentu to, okrenimo se u budućnosti, živimo, jer očito što je moja pokojna baka govorila, na mladima svijet ostaje. I u tom smislu učinimo sve, bar mi stariji ili oni koji odlučujemo, da to i tako bude. Cijeli svečani program obilježen je prigodno uz pjesmu. U Omišu će se od sutra do subote igrati glavna runda UEFA Futsal Lige prvaka. Domaćin je hrvatski prvak Olmisum, a voljom ždrijeva će ugostiti armenski Futsal Leo, austrijski Dijamant Linz i srpski KMF Fon. U Omiškom sportskom centru Ribnjaku priličena je preskonferencija na kojoj je najavljena Futsal Liga prvaka koja će se održavati od ove srijede do subote. Domaći trener Duje Marjetić ne bježi od uloge favorita. Uloga favorita, mislim da je to dosta teška, težak epitet, jer mislim da je grupa dosta izazovna i morat ćemo ići doslovno korak po korak, utakmicu po utakmicu. Međutim, naravno, mi svoje nekakve planove ne skrivamo, domaćini smo. Prošle sezone smo iskusili kako je to biti u Ligi prvaka, kako je to biti među 16 najboljih klubova u Europi. Želimo to opet ponoviti. I kažem, mislim da favorita nema, pogotovo jer nekako po mom mišljenju veliko mjeri će odlučivati odmah možda prva utakmica između nas i Fona. Spremnost ekipa je komentirao kapetan Fona iz Beograda koji stiže u Omiš sa sve tri pobjede u preliminarnoj rundi. Pa mislim da generalno igrači koji su više puta učestvovali na ovakvim takmičenjima, odnosno u ovom, da kažemo, delu Lige šampiona su vjerojatno i najspremniji. Tu negdje znam da je ekipa Olmisuma prošle godine igrala Ligu šampiona jer je također osvojila hrvatsko prvenstvo. Kod nas u našoj ekipi ima sigurno pola igrača, da kažemo, koji su već učestvovali u Ligi šampiona i mislim da upravo oni će morati da budu nosioci uopšte svake utakmice. Generalno mislim da za preostale dve ekipe nemam tih informacija, ali mislim da neće odlučivati toliko fizička sprema, mislim da su svi generalno dosta spremni, mislim da će tu više igrati ulogu psihološka priprema i sam psihološki tretman utakmice u datim trenucima kako će ko reagovati.
Tako da mislim da će više odlučiti psihološka pripreme i možda psihološki aspekt utakmice, a ne fizički. Naporno treniramo već više od 2 mjeseca i sigurno da smo spremni i psihički i fizički. Svaki naš trening, utakmica, svaka priprema za trening, za utakmicu je priprema za velike stvari, za velike utakmice, za finala. Znači, treniramo na visokom intenzitetu, tako da su ovakve utakmice željno iščekujemo. U zadnjih 3 godine odigrali smo dosta važnih utakmica, šta finala, šta osjetili smo slast osvajanja. Iskusili smo također prošle godine Ligu prvaka, znamo koliko to težinu nosi i evo, veselimo se što imamo priliku ponovno igrati u svom gradu pred svojim navijačima. Hvala na pitanju, mi smo već 2 dana ovdje, domaćinu bi izrazio zahvalnost za gostoprimstvo, sve uslove imamo i za trening i nadam se da ćemo sutra da pokažemo na parketu kakva smo ekipa. Kakva ste to? Pa vidjet ćemo sutra, ali dolazimo s velikim ambicijama. Znamo da nas čeka izuzetno teška utakmica protiv domaćina. Sve 3 će biti, ali ova prva utakmica je po meni ključna. Ekipa koja ne znam koliko nije izgubila, tako da imaju iskustvo igranju Ligi šampiona. Mi imamo isto dobru ekipu, dosta reprezentativaca, tako da bit će sutra, pretpostavljam, praznik futsala. Momčad Linca sastavljena uglavnom od igrača iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Rekli smo već da smo došli kao outsider i podcijenjeni u nekim stvarima, ali mi znamo da svakoj ekipi možemo napraviti probleme i da nije samo ta utakmica prva između Fona i Olmisuma da će biti najvažnija njima. Mi znamo naše kvalitete, trener nas je dobro uputio o nekim stvarima i također mi možemo iznati. Koliko su Omišani ozbiljno shvatili organizaciju glavne runde Lige prvaka, svjedoči i fan zona ispred dvorane. Namijenjena je najmlađima da u kreativnim igrama i radionicama razvijaju sportske vještine, kao i panel kako postati vrhunska sportska organizacija na kojem će u petak govoriti brojni stručnjaci. Prva utakmica je na rasporedu sutra od 15 sati kada će se sastati Leo i Linz, dok će se Olmisum ogledati s Fonom od 20 sati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!